Sada ćemo naučiti kako dodati elemente nacrta na papir. Klikom na ikonu element nacrta otvara se prozor u kojem možemo odabrati koji crtež želimo postaviti. Zatim mjerilo koje možemo promijeniti ovdje, kut, faktor fonta koji ćemo objasniti prilikom postavljanja nacrta i još možemo odabrati sloj, vrstu nacrta te vrstu crteža. Element nacrta možemo postaviti na dva načina. Klikom na crtež i odabirom određenog crteža kojeg želimo postaviti dok je drugi način preko ove ikonice koja predstavlja strukturu građevine. Zatim se otvara prozor u kojem biramo crtež iz strukture mapa, strukture građevine ili elemente izvedene iz strukture građevine. Označimo crtež koji želimo postaviti, te onda u ovom prozoru možemo vidjeti u kojem mjerilu je taj crtež bio izrađen. To mjerilo možemo i mijenjati, ali u tom slučaju se mijenja i font faktor. U Alplanu imamo veličinu slova definiranu stvarnim milimetrima, i ako smo koti, na primjer, rekli da je visine 2.5 mm, onda će ona biti visine 2.5 mm u mjerilu u kojem smo je crtali. Ali ako uzmemo isti taj nacrt i promjenimo mjerilu u 1 naprema 100, automatski nam se font faktor smanjuje na 0.5, tako da bi nam se visina teksta prilagodila novom mjerilu crteža. U slučaju kad je potrebno preklopiti dva crteža, kao što su, na primjer, nacrt prizemlje, i namještaj prizemlje. Sve što je potrebno je kliknuti negdje unutar nacrta prizemlja i namještaj će biti ucrtan na prava mjesta unutar prizemlja. Dva crteža možemo ujediniti koristeći se opcijom Prozor nacrta i odaberemo Prozor nacrta od postavljenih elemenata. Dvostrukim klikom na prozor nacrta otvara se meni u kojem su prikazani naši elementi nacrta. Možemo vidjeti koji su to crteži, u kojem su mjerilu, pod kojim kutem, da li možda želimo neke slojeve promijeniti, učiniti nevidljivim i slično. Za primjer ćemo isključiti sloj izolacije. Kliknemo na sloj crteža u kojem se nalazi izolacija. Otvori se prozor pod nazivom vidljivost elemenata nacrta i slojeva, te odaberemo zaključano i izlistamo samo slojeve koje želimo vidjeti u elementima nacrta i isključimo izolaciju. Kažemo u redu i kao što možemo vidjeti više nema izolacije na našem nacrtu. Također i ovdje možemo mijenjati vrstu crteža i font faktor. Još postoje i opcije za postavljanje nadređenog pera, linije, boje i ispune ukoliko želimo neke crteže unutar prozora lakše je raspoznati. Na primjer možemo dodijeliti debelu liniju, boju i sl. Za primjer ću dodijeliti pero i boju. Ovaj obrub vidimo pored svakog nacrta, no to možemo isključiti odabirom prikaži sakri i isključimo okvir prozora kod elementa nacrta te kažemo u redu. U sljedećem tutorialu naučit ćemo kako isprintati nacrt ili eksportirati PDF.